Dobro večer, poštovani gledatelji u Otvorenom. U Hrvatskoj liječničkoj komori za dva tjedna održavaju se izbori za predsjednika, a za tu fotelju nikad veći interes, čak šestero kandidata. Prijavili su se i sadašnji i bivši smijenjeni, nekadašnji suradnici, sada su na suprotnim stranama. Dovodi se u pitanje i zakonitost izbornog procesa zbog elektroničkog glasovanja. Zašto je interes velik za tu fotelju? Kako vide stanje u zdravstvu? Kako bi riješili neke od posljednjih slučajeva? To su samo neka od pitanja o kojima ćemo razgovarati u večerašnjoj emisiji. Naši su gosti, dr. Krešimir Luetić, VD predsjednika Hrvatske liječničke komore. Dobro večer. Dobro večer. Dr. Trpimir Goluža, bivši predsjednik Hrvatske liječničke komore. Dobro večer. Doktorica Ada Barić-Grgurević, potpredsjednica Hrvatske liječničke komore i predsjednica Hubala. Dobro večer. Dobro večer. Dr. Hrvoje Tomasović, kirurg s Klinike za tumore u Zagrebu. Dobro večer. Dobro večer. Dr. Miran Cvitković, član izvršnog odbora Hrvatske liječničke komore. Dobro večer. I dr. Matija Majić, anesteziolog KBC Zagreb. Dobro večer. A uvodni prilog pripremila je Ana Zadro. Dom zdravlja Obrovac posljednjih je dana postao gotovo ogledni primjer funkcioniranja institucije u Hrvatskoj. Jednog od ukupno dvoje liječnika na cijeli gradić od prošle godine napustilo je 900 pacijenata jer jednostavno nisu mogli dobiti osnovnu skrb. Ja sam ostao kod njega, ali sad ne znam za te uputnice, to ne mogu dobiti, zato što sestre nema sestre. I što ćete sada? Sad se treba misliti pribaciti se na neko drugo mjesto, a to bože da će doći neka liječnica ovdje umjesto njega. Da u ordinaciji među pacijentima cijenjenog doktora Jusupa u zadnje vrijeme nešto nije u redu, znali su gotovo svi. No tek je medijska izloženost potaknula institucije na konkretne poteze. Liječnička komora na kraju je pozvala na zaštitu dostojanstva svog člana, no mnogi se pitaju zašto nije reagirala kada je prvi put, navodno još lani, dobila prvu pritužbu. Velike kritike javnosti komora je doživjela i u slučaju smrti od sepse malenog Gabriela u Metkoviću. U nadzoru koji su proveli utvrđeni su stručni propusti troje liječnika. Doktorica Ksenija Kaleb, koja je, tvrde roditelji, jedina pokušala pomoći, osjetila se glavnom prozvanom. Najviše volim medicinu od svega. Obitelj mi je na drugom mjestu, medicina na prvom. Ovo je strašna uvreda, a ja samo tražim da pravda na kraju pobjedi. Mislim da je doktor Ksenija zadnja osoba koja je kriva za nešto. A ovo što se radi, to je na dušu onima gore. I to je komorište, upravlja. Stručno mišljenje komisije nije niti presuda, niti optužnica, niti sadrži u sebi stupnjevanje nečije krivnje. Ono je samo stručno mišljenje o stručnom radu nadziranih liječnika. U Hrvatskoj dosad nijedan liječnik nije trajno ostao bez licencije. Kod samo desetak liječnika komora je utvrdila stručne ili etičke propuste koji su rezultirali privremenim prestankom rada. Nakon metkovskog slučaja i Ministarstvo zdravstva zainteresiralo se za način sastavljanja komisija koje provode nadzor. Inače, odnosi stručnog udruženja liječnika i resornog ministarstva nisu bajni. U ovom trenutku čak 4000 liječnika tuži državu zbog neplaćenog prekovremenog rada u vrijednosti od 2 milijarde kuna. Optužuju ministra Kujundžića da pokušava utjecati na sudbenu vlast, što on oštro opovrgava. Na kraj pameti im nije palo utjecati na bilo koji sud, pa tako ni u Bjelovaru. Onda sam pozvao moje službe da mi donesu što su to pisali. Dakle, na dopis suda u Bjelovaru decidiran je odgovor pravne službe Ministarstva zdravstva da se mi nećemo miješati u te procese, što ne možemo i ne smijemo. Tako da ne znam otkud je došla ta kvalifikacija. Komora neprestano upozorava i na problem odljeva liječnika. No iako ih je, kažu, sve manje, prihodi od članarina, glavnog izvora financiranja komore, sve su viši. 14.500 aktivnih članova mjesečno plaća 125, odnosno 60 kuna ako su umirovljeni liječnici. Na godišnjoj razini riječ je o desecima milijuna kuna. Ali to nije jedini izvor prihoda. Komora posjeduje i dva apartmana koja iznajmljuje preko tvrtke u svom vlasništvu, što je izazvalo velike prijepore unutar samoga članstva. Trpimir Goluža zbog toga je ljetos smijenjen s mjesta predsjednika. Na tu se poziciju želi vratiti uz još petero kandidata, najviše u povijesti komore.
A na našoj stranici na Facebooku HRT Otvoreno večeras smo postavili pitanje vezano uz posljednji događaj u zdravstvu koji je uzburkao javnost. Je li u slučaju doktora Jusupa iz Obrovca zakazala Hrvatska liječnička komora? Neko od vaših komentara pročitat ćemo potkraj emisije. Doktore Lujetiću, vi ste radili zajedno sa doktorom Golužom, onda ste doktora Golužu smijenili, vi ste postali VD predsjednika. Kako ste stanje zatekli u komori? Prvo, doktora Golužu nisam smijenio ja, nego ga je smijenila Skupština Hrvatske liječničke komore kao najviše tijelo komore. Ja to sam i mislio. Dakle, Skupština sa 90% većinom razriješila je doktora Golužu sa mjesta predsjednika komore. Ja sam obnašao dužnost prvog dopredsjednika i prije toga, tako da nisam naišao na novo stanje u komori, nego sam nastavio obnašati u svoju dužnost i dužnost predsjednika sve do danas. Zatekli smo situaciju koja je bila većinom poznata, uz neke nepoznanice koje smo otkrili nakon razrješenja bivšeg predsjednika, a tiču se većinom zapravo onog što je utvrdio i nadzorni odbor komore, koji je bio temelj razloga zašto je Skupština i smijenila bivšeg predsjednika. To su u svakom slučaju financijske odluke koje su donošene bez dozvole nadležnih tijela komore, dakle samostalno donošene od strane bivšeg predsjednika. Jeste li kazneno prijavili? Sve nadležne institucije su obavještene i prijavljeno je svim nadležnim institucijama koje aktivno postupaju. Doktore Goluža, vi se sada želite vratiti na ovu funkciju. Osjećate li se krivim za ono što se događalo i zbog čega vas je Skupština smijenila? Ne budete smiješni, ja sam se pripremio, donio sam dokumente, znači ja sam smijenjen, ali protustatutarno, protupravno, čak protuustavno. Na Skupštini koja je organizirana u vremenu kad ja nisam bio u državi, kad uopće se nisam mogao obratiti skupštinarima, kad nisam mogao iznijeti svoje činjenice. Da je to tako, ne tvrdim ja, nego to tvrdi inspekcijski nadzor, upravni nadzor Ministarstva zdravstva, koji je u svojom nalazu utvrdio 4 bitne stvari. Prvo, da sam ja protustatutarno i protuustavno razriješen dužnosti predsjednika Hrvatske liječničke komore. Potom da kolega Lujetić nema legitimitet zastupanja komore, de facto da je on uzurpirao poziciju vršitelja dužnosti predsjednika Hrvatske liječničke komore. Upravni nadzor Ministarstva zdravstva je osporio rad nadzornog odbora, a ono što je najbolje rekao kakva je situacija u Hrvatskoj liječničkoj komori, napisao je eksplicite u svom nalazu da se radi o atmosferi pravne nesigurnosti, jer se ne uvažavaju upravni akti i opći akti Hrvatske liječničke komore. Dakle, sve je vrlo jasno, sve je vrlo prozirno, a zapravo zašto su me smijenili najbolje pokazuje ovih 10 mjeseci rada Hrvatske liječničke komore pod vodstvom kolege Lujetića. Vi ste vidjeli u prilogu po čemu je prepoznata Hrvatska liječnička komora, po jednom sramnom, ja ću reći sramnom tretiranju hrvatskih liječnika, odnosno liječnice Kaleb u Metkoviću, gdje je kolegica bez ikakve osnove optužena da je učinila stručnu pogrešku, a onda i slučaj Obrovac, gdje se našem kolegi kojemu je potrebna medicinska pomoć nije izašla u susret 6 mjeseci. 6 mjeseci zbog toga građani Obrovca nisu imali adekvatnu zdravstvenu zaštitu. I uglavnom sve to vas je motiviralo da se kandidirate na ovim izborima? Mene je motiviralo prvenstveno to jer smatram svojom obavezom da omogućim hrvatskim liječnicima da se očituju o 3 godine moga rada na čelu Hrvatske liječničke komore, a s druge strane ne mogu mirno gledati kontinuirano urušavanje hrvatskog zdravstvenog sustava i srozavanje pozicije, društvene pozicije liječnika. Meni je stalo do Hrvatske liječničke komore, meni je stalo do svakog liječnika u Republici Hrvatskoj i do zdravstvenog sustava. Ja sam uvjeren da se te stvari mogu itekako bolje organizirati i popraviti, a mislim da sam u svojim 3-godišnjim radom pokazao da je to uistinu moguće i da to znam. Doktor Lujetiću, reakcija? Samo kratka reakcija. Doktor Goluža je iznio čitav niz neistina upravo spominjući upravni nadzor Ministarstva zdravstva, a najprije bi se zapravo trebao dogovoriti sam sa sobom. Najprije kad je upravni nadzor Ministarstva zdravstva donio svoje mišljenje, prvo je tvrdio da smo u nekakvoj vrsti dosluha sa ministarstvom, pa da taj upravni nadzor ide u prilog aktualnom vodstvu komore, a kasnije tvrdi da zapravo u njemu piše nešto sasvim suprotno. Ono što je bitno, što kažu nadležne institucije. Nadležne institucije su sudovi, Trgovački sud i Visoki trgovački sud. Osporili su žalbu doktora Goluže, upisali mene kao čelnika komore,
Podnio je 3 prigovora Ministarstvu zdravstva vezano za postupke nadležnih tijela komore koja su odbačena kao nenadležna i podnio je čak 4 tužbe Upravnom sudu u Zagrebu i dakle neka institucije daju pravorijek. Ovo da mi kao liječnici tumačimo pravne akte i pravna mišljenja, mislim da nas neće nigdje odvesti, a najvišu ulogu je odigrala Skupština komore koja je apsolutno bila na visini zadatka i sa 90% većinom razriješila bivšeg predsjednika, ista skupština koja ga je prije 4 godine izabrala. Odgovor. Sve jasno piše, ovo ne trebaju pravni stručnjaci čitati da bi bilo jasno. Eksplicite piše što se događalo. Kolega Lujetić je uzurpirao poziciju predsjednika Hrvatske liječničke komore i ne samo to. On je protivno pravilniku izbora tijela Hrvatske liječničke komore omogućio kolegici Barić da bude do predsjednica Hrvatske liječničke komore. Zamislite koliko je to protupravno da je kolegica izabrana po pravilniku koji je usvojen 7 mjeseci nakon što je ona izabrana. Doktorica Barić Grgurević, kako gledate na sve ove odnose? Evo, kandidirali ste se i za predsjednicu Hrvatske liječničke komore. To bi bila prva žena na čelu komore je, u povijesti. Koliko je meni poznato, bila bi prva žena u povijesti Hrvatske liječničke komore. Odluka o kandidaturi mi nije bila laka, pogotovo zato jer se nalazim u trećem trimestru trudnoće. Naravno, donijela sam je zajedno sa svojom obitelji i zato što sam imala veliku podršku kolega iz cijele zemlje i to se na neki način od mene i očekivalo. Držim da komora nije jedan čovjek. Komora mora biti tim. Ja sam oko sebe okupila tim ljudi koji će provoditi program komore kroz 10 programskih točaka. I komora treba raditi za liječnike u Republici Hrvatskoj koji ne smiju biti taoci međusobnih sukoba u komori, već se za njih moraju iznjedriti najbolja moguća rješenja sa maksimalnim resursima same komore, kako na zadovoljstvo samih liječnika, tako na zadovoljstvo i naših pacijenata. Doktore Cvitkoviću, vi ste u emisiju došli iz policije. Dali ste neki iskaz zbog kaznene prijave vezane uz komoru? Pa da, to je točno i međutim... Na samom sam iskazu sam obaviješten da je status nejavan sada, da ja ne mogu drugo reći osim ovoga što ste zapravo ste rekli. Prijavili ste komoru, možemo sad zbog čega, zbog neke nepravilnosti? Ne mogu reći, ali sam bio na iskazu, jer kada ste me zvali za, jel mogu stići u emisiju, onda sam vam rekao gdje idem, ali sam tamo sam čuo da dakle mi je nejavno, što znači da ne mogu, ali podnositelj prijave. Ali je vezano, da. Je li vas to nešto što ne smijete reći motiviralo da se kandidirate na ovim izborima? Pa ne, to me nije kandidiralo, to je zapravo samo jedna možda neki uteg koji mi je dodatno mi je rekao da je vrijeme da se neke stvari promijene. Naime, tu smo sada i svjedoci, evo ja sam liječnik kao i mi svi i primarno sam liječnik, ali evo tu smo svjedoci da nažalost zajedništva nema. Ono što je činjenica je da je komora zasla na svome putu. To vidimo svi. Ja sam pogled i čistu savjest i znanje resurse i mogućnosti da ju pokrenem. I da bi ona bila ono što bi trebala biti. Dakle, to je čvrsti temelj i zaštitnik prava i interesa svih liječnika. Naime, moje iskustvo u radu u zdravstvenom sustavu, gdje sam prošao praktički sve segmente od primarne zaštite do kliničke medicine, od javnog zdravstva do privatne medicine, do privatnog zdravstvenog osiguranja, do komorskog rada i do industrija lijekova, mi daje pravo za to kazati. Moj zadatak je vratiti liječnika komori i komoru liječnicima i zapravo svoj našoj profesiji i s time definitivno nisam opterećen sa drugim kandidaturama. Ja gledam svoj smjer i pravac i moj primarni interes je zapravo sadašnjost i budućnost, a prošlost nije u fokusu moga interesa. I također što je kolegica rekla, to vrijedi, vi znate da se biraju i predsjednik i zamjenik. Moj zamjenik je doktorica Mary Reitner, ona je specijalistica obiteljske medicine sa širokim i velikim iskustvom u području primarne zdravstvene zaštite i s velikom podrškom svojih kolega. Doktore Tomasoviću, u medijskim istupima već ste rekli da je Liječnička komora
kriminalna organizacija. Rekli ste da su izbori netransparentni, ali ipak želite na te izbore. Znači, dođe vrijeme kad treba reći bobu bob, popu pop. Znači, mladog kolegu i sebe trebam izdvojiti iz ovog društva, jer jedino nas dvojica nismo u ovom društvu koje je u istom vrtu tikve sadilo. Koje nije unutar komore, da. Znači, nažalost, sa dužnim poštovanjem, sva četvorica su iz iste priče, iz istog hubola, gdje onda doktor Lujetić izbacio Golužu van, onda Ada je izbacila doktora Lujetića iz hubola ili će ga sad izbaciti. Doktor Cvitković je meni simpatičan, nije se snašao među svima njima, a pravi razlog treba naravno reći šta je. Radi se o 21 milijun kuna godišnje, koje zamislite imate na računu. Od članarine samo, jel? Od članarine, koje možete trošiti bez ikakve javne nabave, ništa možete trošiti kako god hoćete, dijeliti apanaže između članova komore koliko god hoćete. Evo, recimo, doktor Lujetić ima plaću jedno 18.000 kuna ko ja, još od komore dobiva 16.000 kuna, znači 34, plus još ostale neke naknade. Ako lažem, neka da izlist komorinog računa bankovnog i neka pokaže je li to tako ili ja lažem. Ja znam da je to tako, dobiva 16.000 kuna, plus svoju plaću što radi na Svetom duhu, plus još naknade, plus saborski, plus u HZZ-u. Znači, radi se isključivo su zainteresirani za novac. Znači, za novac koji mogu dijeliti. Ja sam se kandidirao, zato, to sam već davno rekao, zatrpavali su me s mailovima kao ljetujte u Rovinju. Komora nudi ljetovanje za 11,99 eura. Ako ide još neko, onda 12 eura. Mislim, mi je bilo smiješno. Onda su mi nudili aute da kupujem. Onda su me ovi iz RVA zvali da pređem plaćat struju kod njih, zato jer imaju oni ugovor s komorom. Pošto RVA ima ugovor s komorom, kakve veze to ima? Znači, komora se bavila svime kao holding firma, osim nije se bavila onim s čim treba. Komora je, sve komore na svijetu imaju samo jedan jedini zadatak, a to je standardizirati cijenu rada onoga čim se bavi. Znači, komora u Engleskoj određuje minimalnu cijenu rada liječnika. U našem zakonu stoji, točka 58, ovaj novi zakon što je ministar donio, da komora propisuje minimalnu cijenu rada za liječnika privatnika. I sad zamislite, u istoj toj točci zakona stoji druga stavka koja kaže da za liječnike uopće u bolnicama minimalnu cijenu rada određuje HZZO. Znači, imamo dvostruka mjerila. Ni u jednom trenutku komora, niti jedan od ovih čelnika nije rekao, stao, reći, čekajte malo, jel mi određujemo cijenu rada za sve liječnike jednako, po čemu sam ja diskriminiran u odnosu na liječnika koji je privatnik? U čemu? Znači, sve su radili, samo nisu radili ono što treba. I sada ovaj cirkus sa izborima i s ovim elektronskim glasanjem, sad zamislite vi elektronsko glasanje od 6 dana. 6 dana treba elektronski glasač, znači, cilj elektronskog glasanja je da idu brzo izbori, da idu u jedan dan, u jednu sekundu da se mogu izglasati. Mi sad moramo imati elektronske izbore od 6 dana, kao da je Istanbulska nevjesta u serijama. A imamo 12.000 podijeljenih iskaznica. 500 ih još stoji u sefu. 2.200 ljudi je dalo zahtjev da glasa dopisno. S tim da neki ljudi od tih 2.200 ljudi će glasati, ima iskaznicu, evo kao doktor Mirjan, ali će glasati dopisno, ali ima iskaznicu. Znači, neće elektronski. Prvo može glasati duplo, znači i glasati elektronski i poslati to. A s druge strane, dolazimo onda do brojke, ako bih prebrojili tih 2.500 na 12.000 koji ima iskaznicu, dolazimo do broja od 14.500 ljudi koji bi kao na neki čudnovati način mogao glasati. I još tam fali 5.000 do 19.198 članova komore koji jednostavno nemaju pravo glasa. I te izbore treba zaustaviti. I još nek mi se odgovori jedno pitanje koje mi je potpuno nejasno. Evo, tu su oni, nek mi odgovore. Kada smo sada davali ove skupljali potpise za ovo, onda se oni hvale 2500, 600, 800, ja sam skupio 101, koliko mi treba. Mogao sam ja hodati po Rebru pa isto skupiti ih 5000. Znači, ja to nisam radio. Znači, kad već komora ima izlist tako svih ljudi, mogli su izlistati sve članove komore, organizirati preko upuza, evo ja ću im organizirati, doktora Jurkovića, da se organiziraju izbori u bolnicama, u domovima zdravlja. Vi dođete ko na glasanje za sabor i doktor Tomasović, evo osobna, tu je iskaznica, cap, unutra. Ne, to ne. Ovo je samo zbog Koreje. Ovakav način glasanja, oni
mogu samo predložiti Koreji da uzme, jel stvarno je... Evo, prije nego što čujemo reakcije, samo da predstavimo i, rekli ste, čovjeka koji nije... On, nažalost, nije iz te društva isto kao ni ja, pa... Doktor Majić, vi ste najmlađi kandidat, 33 godine, anestezijolog KBC-a Zagreb. Kako ste se vi odlučili? Niste u komori do sada bili? Pa ovako, ja sam prošao tu svoju sada specijalizaciju i tokom svoje specijalizacije sam se aktivirao u Hrvatskom društvu za anesteziologiju i intenzivno liječenje. Slijedom toga sam organizirao i sekciju specijalizanata anestezije i intenzivne medicine i reanimatologije. Spojio sam se isto tako i sa Europskim društvom za anesteziologiju, gdje sam onda na temelju svojeg angažmana ušao u dva odbora. Mm-hmm. Propustili ste sastanak večeras zbog otvorenog. Je, nažalost, jesam, ali drago mi je da mogu prodiskutirati tu, mm-hmm, o tome. I vidio sam zapravo kako se u drugim zemljama i u kontaktu sa svojim kolegama vani stvari ipak mogu promijeniti na bolje. I ja bih zapravo htio se stvarno isto distancirati od ovih problema koji su tu, jer mene isto žalosti da je to slika današnje liječničke zajednice. I ja bih zapravo htio početi sa jednim novim valom liječnika koji će početi graditi novo hrvatsko zdravstvo. Tako da, u biti, evo, to je recimo to je moj motiv za tako nešto. Doktore Lujetiću, što je sa izborima? Zašto se išlo na elektronički put, a ne ovaj po bolnicama, primjer? Sad ću vam objasniti. Najprije da demantiram kolegu Tomasovića. Nemam ovolika primanja koliko on navodi. Moja naknada se nije mijenjala od početka mojeg obnašanja dužnosti prvog dopredsjednika, a ona je utvrđena još u prethodnom mandatu, dakle prije 2015. Mm-hmm. Usto sam ja gastroenterolog na Svetom Duhu. U zadnjih nekoliko mjeseci radim 50% u komori, 50% u bolnici i moja ukupna primanja prelaze nešto iznad 20.000 kuna. Govorim o ukupnim primanjima. Jesmo znati tu naknadu? Sa naknadom. Zajedno sa naknadom. 8.700 kuna je naknada za prvog dopredsjednika utvrđena u mandatu prije 2015. Koliko je predsjednička? 13.000. Dakle, odbio sam primiti predsjedničku naknadu, iako 10 mjeseci obnašam dužnost predsjednika, zadržao sam svoju naknadu koju imam od 2015. Ukupna primanja moja su nešto iznad 20.000 kuna sa radom u bolnici i radom u komori. Uh-huh. Da se vratimo na elektroničke izbore. Elektronički izbori su zapravo avangarda u Hrvatskoj, ali oni su sasvim normalni u nekim zapadnoeuropskim zemljama, pa ne samo zapadnoeuropskim, nego i baltičkim zemljama i tako dalje. Elektronički izbori u liječničkoj komori predstavljaju jedan iskorak, rekao bih, i suvremen i kvalitetan. Ovo što kaže kolega Tomasović, dakle, mi smo prije dva dana dobili i podršku Središnjeg državnog ureda za razvoj digitalnog društva. Dakle, to je državni ured koji se bavi digitalizacijom Hrvatske, koji je pohvalio i podržao elektroničke izbore u komori. A oni će biti održavani kroz 6 dana na način da će se u bolnicama također oformiti biračka mjesta gdje će svaki liječnik sa svojom iskaznicom moći vrlo jednostavno glasati. Dakle, svi oni koji nisu vični na elektroničkom glasanju ili eventualno nemaju iskaznicu, imali su dovoljno mogućnosti zatražiti dopisno glasovanje i to je učinilo preko 2000 naših članova. Svi koji žele mogu konzumirati svoje biračko pravo. Znači, kratki demanti, pa onda idemo doktora Cvitkovića. Znači, baratamo s lažima. Jučer je Komara objavila da je Ured za digitalizaciju podržao i to su stavili na svoju stranicu. I danas je to isto njihovoj stranici i to večeras je to demantirano, odnosno maknute taj post sa stranice. Na osnovu toga što smo kolega Vukušić i ja poslali državnom tajniku Središnjeg ureda za digitalizaciju jasan upit o tome da li smo mi prvo pokusni kunići i kako se ti elektronski izbori ne mogu održati pošteno, zato jer nemaju prvo svi uvjete, niti su sve kartice izdane, niti su svi ljudi vješti u tome, niti se uopće može. Znači, da vam kažem sad, znači, čovjek koji je vrlo educiran u kompjuterima, da bi glasao na taj način, treba mu 3 sata da usposobi kompjuter, program od AKD-a, karticu, da bi to funkcioniralo nekako. A sad mi imamo penzionere, imamo stare liječnike, ljude koji su nevični tome. Znači, napravljeno je sve da se oteža, da jednostavno bude što manji broj izlazaka, da bi od gospodina bili ljudi izašli na glasanje, da bi on vrlo lako i mukte dobio te izbore. Hvali se za 2100 glasova da je skupio u potpisu, a ja znam pouzdano da je neki od njegovih, da ne kažem jataka, je hodao po domovima zdravlja i natjerali su ljude da potpisuju za doktora Lujetića i oni su pisali prigovore Komaru i SIP. Evo, to zna i Jada.
Mislim da, dovoljno govori što kolega zapravo govori o njemu na ovaj način na koji razgovara. Dakle, dopis Središnjeg državnog ureda je vrlo precizan i jasan. U prvoj rečenici kaže... Jeste ga povukli danas? Ne, samo je naslov promijenjen. Samo je naslov izmijenjen. Ali dopis u prvoj rečenici kaže podržavamo elektroničke izbore u Hrvatskoj liječničkoj komori. Pokažite taj dopis. Pokazat ću vam dopis na uvid. Kome god želi i cijelo Hrvatsko. Doktor Cvitković se javio već dva puta. Evo ovako, tu je... Mi je drago da je kolega Tomasović to spomenuo primjer osoba sa koji su zatražili i dopisno glasovanje, imaju i iskaznicu. Naime, ja sam jedan od njih iz jednostavnog razloga što mi iskaznica ne radi. Naime, a to sam između osloga sam vidio 2-3 puta, ali konačno kod pokušaja prijavljivanja uopće za ove kandidature bio sam na poslu u dežurstvu i u, ne znam, 2-3 ujutro sam pokušao se prijaviti radi administrativnih stvari i nisam uspio, dakle, iz višekratnih pokušaja i nisam uspio niti od kuće sljedeći dan i to mi je bio razlog da zatražim dopisno glasovanje, ali tu je jedna stvar je mnogo bitnija. Gledajte, da čisto razjasnimo stvari ovdje. Dakle, kada se razmišljalo o elektroničkim izborima, bilo je predviđeno, bilo je zamišljeno da će svi članovi imati i raspolagati sa karticama kojima će biti omogućeno elektronički glasovati. A onda, iznimno, na zahtjev člana komore, može mu se omogućiti dopisno glasovanje ako iz nekoga razloga ne može toga trena elektronički glasovati, recimo na otoku i Mljetu gdje nema interneta, ili slično. Naša sadašnjost je sasvim drugačija. Svi članovi nemaju iskaznice. I to ih nema više tisuća. 37% nema. Ali na žalost, kažem na žalost, zna, dakle, mjesto da je komora koja točno zna, dakle moja komora, ja sam član komore, da točno zna koje iskaznicu dobio, a tko nije, da im po defaultu je poslala na kućnu adresu glasačke listiće, kao što je to bila rutina do sada, to nije učinjeno, nego je napravljeno je tako da su ljudi sami trebali slati dopis, da im se omogući dopisno glasovanje i to je završeno sa 19.4., dakle to je mjesec dana prije izbora. To vam de facto znači da je par tisuća ljudi ostalo bez biračkog prava. To je najmanje. Što se tiče dvostrukog glasovanja, evo ja ne mogu i da hoću. Da li ima oni koji to mogu, to ja ne znam. To zna neko drugi. Imamo još 15 minuta vremena do kraja emisije. Volio bih da prokomentiramo neke konkretne primjere. Doktorice Barić-Grgurević, u najavi sam spomenuo slučaj doktora Jusupa iz Obrovca. Vijest koja je aktualna zadnjih desetak dana. Je li komora zakazala? Pa iskreno mislim, ukoliko su točni podaci javno dostupni, a to je da se za problem kolege Jusupa znalo u 11. mjesecu, onda definitivno je odgovor da. No međutim, razlog tome je i činjenica da povjerenstvo za etiku u kojem se uputio navodni dopis rješava posljedicu, ne rješava uzrok. I ja moram ovim putem biti na neki način zaželjeti doktoru Jusupu da se što prije oporavi, da bude dobro i da nastavi sa svojim radom, jer je on prvenstveno naš kolega i član Hrvatske liječničke komore i naš brat po Hipokratovoj zakletvi. A ono što definitivno treba naglasiti da ako se za to znalo, onda se definitivno odluka nije donijela na vrijeme, nije se pomoglo ni kolegi na vrijeme, niti se alarmirala cijela priča na vrijeme. A u svom programu sam upravo potaknuta slučajem doktora Jusupa i slučaj Obrovac dotakla dvije važne teme. To je problem izgaranja na poslu sa sindrom burnouta među liječnicima koji je jedan već sad svjetski fenomen koji poprima globalne razmjere. Gdje smo mi dužni kao Hrvatska liječnička komora svoje resurse posvetiti našim kolegama organizirajući edukacije, tribine i individualiziranu pomoć liječnicima u Republici Hrvatskoj. S obzirom na manjak liječnika, veliki broj prekovremenih radnih sati, kao što je i rečeno u prilogu. I drugo, osnovat ćemo povjerenstvo za praćenje kvalitete, mjerenje ishoda liječenja i sigurnost bolesnika,
koji bi umjesto da liječi posljedicu, u biti liječilo uzrok samih problema, baš ovakve prirode kakve su se desile u Obrovcu, naravno u suradnji sa drugim institucijama. Prema tome, znam pouzdano da slučaj Obrovac neće biti zadnji, biti će još problema u hrvatskom zdravstvenom sustavu, je to normalno, ima ih svaka zemlja, no međutim, na Hrvatskoj liječničkoj komori je dužnost da tome doskoči na vrijeme, a da se referiram na kolegu Tomasovića, kako nas je lijepo podijelio u slovo, jel vi ste svi dio iste ekipe. Dakle, da komora funkcionira, pa evo, netko je bio član do nedavno isto tako. U slučaju da komora radi besprijekorno, ne bi se prijavilo za predsjednika 6 kandidata, nego bi postojao samo jedan i sebi bilo kao što je to bilo i do sada. No, međutim, očito ovaj veliki interes za samim izborima u liječničkoj komori pokazuje da se sa istim resursima, sa ovim velikim novcima koje je kolega Tomasović naglasio, može puno bolje uspraviti im ljudi. Samo da se referiram na... Ne bi se posvađali. Samo da se referiram na ovaj slučaj Jusup. Slučaj Jusup u mom mandatu bio bi uočen u roku 3 dana i signalizirano nadležnim institucijama da ga riješe. Znači, mi imamo povjerenstvo, županijsko povjerenstvo u Zadru, gdje je predsjednik županijskog povjerenstva jedan vrlo agilan kolega koji je mogao otići u Benko, u Obrovac, vidjeti o čemu se radi, alarmirati vodstvo Hrvatske liječničke komore, koje bi onda razgovaralo sa ministrom i sa HZZO-om i taj problem bi se bilo riješiti. Jer što se dogodilo u slučaju Obrovac? Nije to samo činjenica da kolegi nije pravodobno pružena pomoć, a to je obaveza Hrvatske liječničke komore, jer u statutu Hrvatske liječničke komore se navodi da je to neovisna organizacija koja štiti prava i interese liječnika, nego tu su ugroženi interesi stanovnika Obrovca. Da 1000 ljudi povuče svoj karton, a niko ne obavijesti nadležne o takvoj situaciji, to je nedopustivo, to je nečuveno, a da je Hrvatska liječnička komora imala tu informaciju još u 11. mjesecu. Kako je reagirala Hrvatska liječnička komora? Krajnje licemjerno, jer je reagirala tek u onom trenutku kada je kolega bio izvrgnut javnom linču i kada se vidjelo da su se samostalno pojedine naše kolege organizirale da se pruži tom čovjeku pomoć. Onda je nakon 5 dana medijskog linča Hrvatska liječnička komora dala jedno strašno ozbiljno priopćenje gdje se očitovala, pazite, ne o liječniku, kolegi i Jusupu, nego o ordinaciji. Znači, što se tiče slučaja doktora Jusupa u Obrovcu, je od 11. mjeseca komora je učinila sve što je njenim ovlastima da zaštiti i pacijente u Obrovcu, ali i našeg kolegu Jusupa. U 11. mjesecu je došla anonimna primjedba, predstavka, to nije ni prijava, nego jedna predstavka anonimna, koja ne sadrži ni jedan stručni propust, koja ne sadrži elemente gubitka pacijenata, 500, 900 ili 1000 pacijenata, nego se navode određeni propusti koji se mogu svrstati u etičke prekršaje. Po tome je postupalo nadležno povjerenstvo. Što želim reći? Obaviještena su nadležne institucije koje trebaju zaštititi pružanje zdravstvene zaštite na tom terenu. A to je u prvom redu HZZO, jer se radilo o koncesionarskoj ordinaciji, i Ministarstvo zdravstva od strane komore. Komora je jedina institucija liječnika koja je kontaktirala doktora Jusupa, ponudila našem članu i pravnu pomoć i ljudsku i svaku drugu pomoć. Naše povjerenstvo iz Zadra je u svakodnevnom kontaktu sa doktorom Jusupom. Danas su se čuli s njim, sutra bi se trebali i naći. Mm-hmm. Dakle, našim članom pružamo svu potrebnu podršku. Na bolovanju je. A institucije koje su ovdje zakazale, u prvom redu HZZO, koji u tom istom 11. mjesecu provodi izvanredni nadzor u ordinaciji doktora Jusupa, utvrđuje nepravilnosti, ali ne reagira. Ne reagira, tek reagira kada je stvar izgubila zapravo kontrolu i kad je došlo do eskalacije koju smo vidjeli prije nekoliko tjedana. Doktore, upravo u istom trenutku kad je Hrvatska liječnička komora. Nakon 7 mjeseci. Dakle, nadležne institucije su Ministarstvo zdravstva i HZZO. Ljudi koji su u povjerenstvu za medicinsku etiku i deontologiju trebaju itekako preispitati svoju ulogu u svemu tome. Da čujemo najmlađeg kandidata. Kako bi vi postupili u slučaju doktora Jusupa? Pa ja moram reći da se ja zapravo slažem tu sa doktorom Lujtićem da mislim da je primarno to bila nadležnost Ministarstva zdravstva i HZZO. Mm-hmm. Definitivno je postoji manjak empatije očito i od okoline i od kolega koji su možda i vidjeli to kroz jedan period, a nisu odreagirali. Ne bi se složio sa time
da je komora tu nešto mogla aktivnije napraviti, jer vi u konačnici ne možete natjerati čovjeka da napravi nešto ako neće, jer on u toj situaciji svoje, a to je u jednoj situaciji gdje je on bolestan, gdje je uvjeren u to da je on u pravu, ne možete vi njemu reći sada ok, ti ćeš to napraviti zato jer smo ti mi dali to pravo. Tako da, realno analiza postupanja prema pacijentima, analiza postupanja isto tako prema protokolu i Ministarstva zdravstva i HZZO-a je po meni trebala analizirati, vidjeti nepravilnosti i onda postupiti po tome. Uh-huh. Doktore Cvitković, onda idemo doktor Tomasović. Pa evo, gledajte, ovaj slučaj te ambulante u Obrovcu, da tako kažemo, već se to tako kolokvijalno se zove, makar i iza svega stoji i ime i prezime. Gledajte, to je zapravo jedna otužna slika našeg sustava. Dakle, tu ne bi posebno specificirao koje institucije jesu ili zakazale nisu, no činjenica je da su zakazale sve. Uključujući i komore, tu ne mislim samo na našu komoru, nego i na druge koje su bile uključene u taj slučaj. Naime, baš su komore su, dakle, institucije sa javnim ovlastima kojima je država dala eksplicitno ovlast da uređuje u ovakvim situacijama. Dakle, osim što nadgleda rad svojih članova, što su zdravstveni radnici, ono uređuje i norme i standarde svoje profesije. U ovoj situaciji, recimo, niti nama kolegijalna sestrinska komora nije napravila što je sve mogla napraviti, a nismo napravili niti mi. Jer komora, osim što nadgleda rad svojih članova i time štiti korisnike njihovih usluga, to su naši pacijenti, ona mora štititi, svaka komora mora štititi da nitko tko nije njen član, dakle nije zdravstveni profesionalac, ne može raditi na tome radnom mjestu, što se nažalost po svemu sudeći se ovdje desilo. I rekao bi još samo jednu stvar, bi rekao, ovo je sve dokaz da u Hrvatskoj nedostaje i znanja. Znanja iz segmenta medicinskog prava. Medicinsko je pravo je posljednji segment pravne znanosti koji upravo uređuje zdravstveni sustav, sve odnose svih subjekata unutar toga sustava kao njihove relacije sa subjektima izvan. Ja sam istovremeno, kao što znate, ja sam i predsjednik sam Hrvatske udruge za medicinsko pravo, koja je već od početka ove godine višekratno reagirala na mnoge pojave u medijima, pa tako i za ovaj slučaj što je objavljeno i u svim. Doktore Tomasović, što vi kažete na slučaj Obrovac, ali ajmo se kratko dotaknuti slučaj Metković, koji je također obilježio, nažalost. Slučaj Obrovac je bio tužan slučaj. Kad su počeli ići videoklipovi, su prvo krenuli od telefona do telefona, gdje novinar, ne znam sad koje već kuće, došao, evidentno bilo vidljivo da čovjek ima nekakav problem. Jer da taj čovjek nema problem, on ne bi pozvao novinare onako naivno, dođite, uđite u moju ambulantu pa snimajte što hoćete. To je već prvi dokaz bio gdje je komora trebala odmah zaustaviti to u startu. Normalno, komora to nije zaustavila. Što se tiče doktorice Kaleb, komora ima nekakav častan sud koji ja, ako budem šef, ja ću ga ukinuti. Zato jer komora se stavlja iznad države. U Hrvatskoj postoje sudovi Hrvatske države, a ne postoje nikakvi sudovi komore, građevinske komore, sud moje ulice, prijeki sud i takve stvari. Kažem zato jer imamo slučaj onog slučaja one korupcije navodne koja je bila u Varaždinu. Ako se sjećate, gdje je stotinjak liječnika opće prakse ostalo bez posla. Bez posla, jer je komora oduzela licencu. Onda su ti ljudi, svojim sudom nekim časnim, ali su ti ljudi na pravom sudu oslobođeni. Ali nisu radili po 5 godina, neki su otišli u Njemačku, neki su doživjeli psihičke stresove. Hoće li njima komora vratiti sad taj novac i sve to što je, zato sebi komora uzela za pravo da sudi. Tako se je komora u slučaju Kaleb da sudi. Znači, kad se desio slučaj Kaleb, komora je tu prvo trebala šutiti. Ako ništa drugo, poslati svoju komisiju dole da ispita i šutiti. Znači, to bi ja napravio. Poslao bi dole ljude, dođite, vidite, ispitajte šta i ne dajte nikakve izjave. Tu postoji, jer se radilo se, znači, o smrtnom slučaju. Znači, tu izlazi policija, vještak, patolog, DORH, svi izlaze. Da vidimo šta će reći
DORH, da li je DORH je tu da otkrije da li je to bio kriminalni propust, propust u radu, nije to da stvar komore. Komora se ne bavi s tim. Komora je mogla donijeti svoj sud po rješenju DORH-a, odnosno po završetku suda, a ne nikako prije. Nadalje, da. Još samo da kažem stvar. Smatram da ministar mora ove izbore odbaciti i zaustaviti. Po svaku cijenu i dati svakom članu, jer ipak mi imamo ovlasti od ministarstva. Mi dajemo licence. Ministarstvo je dalo komori da daje licence. Znači, mi zastupamo njih. Ove ovakve izbore treba zaustaviti i sprovesti po poštenom da svaki član ima pravo glasat i to u jedan dan. A u nikakvih 6 dana i u rastezanje od mjeseca. Da. Dok se komora, evo, vidimo, bavi sama sobom, sve više liječnika odlazi u inozemstvo. Kako to spriječiti? Gledajte, to sam htio reći. Od ove rasprave naši hrvatski liječnici neće imati puno dobrobiti, puno benefita, a dio njih, nažalost, razmišljaju o odlasku van. Ono što je bitno ovdje istaknuti, država je treba donijeti konkretne mjere ka zadržavanju liječnika u Hrvatskoj na središnjoj, na centralnoj razini, na razini središnje države i na lokalnoj razini. Ono što sad primjećujemo da se sporadično i, rekao bih, vrlo sramežljivo donose mjere na lokalnoj razini. One mjere izostaju što se tiče države na središnjoj razini, a to su u prvom redu Zakon o plaćama liječnika po uzornom Zakonu o plaćama sudaca. Dakle, mi imamo Zakon o plaćama sudaca koji funkcionira već 20 godina u hrvatskom sustavu i njime su uređene i materijalna prava i način rada i organizacija rada sudaca i pravosudnih dužnosnika. Hrvatski liječnici ne da nemaju svoj zakon o plaćama, oni ne sudjeluju u kolektivnom pregovaranju, odnosno sudjeluju ako ih neki sindikat pripusti pa sjednu za stol u kolektivno pregovaranje. Dakle, to je jedna situacija koja sad već traje dovoljno dugo da liječnici ne vide perspektivu u ovom sustavu. Najgore je kad izgubite nadu i perspektivu. Mjere na razini države se moraju donijeti odmah, kako bi se dala perspektiva, evo, mladim kolegama koji su na početku karijere da vide svoju nadu i budućnost u ovom zdravstvenom sustavu. Doktorica Barić Grgurović, kratko, idemo na Facebook i onda jedno pitanje za kraj. Drago mi je da je kolega Lutić spomenuo Zakon o plaćama sudaca. Naime, evo, tu sam izvadila jedan od dokumenata koje je Hrvatska udruga bolničkih liječnika 2017. godine u ožujku poslala saborskom odboru za zdravstvo i ministarstvu zdravlja, gdje upravo predlažemo zakon o plaćama liječnika po uzoru na zakon o plaćama sudaca. I dakle, to je jedna ideja koju je iznjedrila udruga koja ima sad već skoro oko 2500 članova. Što se tiče ove priče, komora se ne treba baviti sama sa sobom. Mislim da se komora prvo treba pozabaviti sama sa sobom kako bi mogla dobro funkcionira prema van. Jer upravo je budžet koji je spomenuo kolega Tomasović, to je ključ svega. Dakle, maksimum tog budžeta se mora trošiti za hrvatske liječnike. Mora se trošiti za hrvatske liječnike, jer ako se to ne radi, onda praktički komora samo po sebi gubi svoj smisao. Sekunda. Samo jedan komentar. Zakon o plaćama liječnika nije cjelovito rješenje. Jedino cjelovito rješenje je strukovni kolektivni ugovor za liječnike kakva ima velika većina zemalja u Europskoj uniji. Samo da kažem što je jedino cjelovito rješenje, jer oni izbjegavaju šta je komora. Komora rješenje je određivanje minimalne cijene sata rada i sve onda ovo sve pada skupa u vodu i nebitno je. Je li liječnička komora zakazala u slučaju Obrovac? To smo vas pitali, poštovani gledatelji, na Facebooku. Evo nekih komentara. Alan Šavar, čovjek je očito bolestan. Naravno da je zakazala liječnička komora i postavlja se pitanje kakvi su to liječnici u toj komori kada ne vide da im je kolega u problemu. Dubravko Horvat, zakazali su svi. Čim je jedan takav, nazovi doktor, može raditi u prostoru koji više izgleda kao štala, ne ordinacija. Još ona samozvana sestra, pa tko bi se uopće tamo došao liječiti? A komora je posebna priča, nereagiranje je isto što i odobravanje tog horora u Obrovcu. Ivan Smoljić, Hrvatska liječnička komora, ne smije postati društvena mora, treba je vratiti svrhu i ugled koji je nekad imala. Vedran Morin, u prosvjeti rade s lažnim diploma, u zdravstvu rade i bez lažnih diploma, u agencijama i turističkim zajednicama, stranački uhljeb i tako dalje, tko zna gdje je kraj lošim primjerima. Davor Beti, HLK je zakazao u svim slučajima liječničkih pogrešaka ili nemara zdravstvenih radnika, HLK je uvijek na njihovoj strani, bez obzira na istinu. Još jedan, Jakša Tomić, nije čudno što je zakazala komora, dobro znajući da liječnika ima sve manje i ono malo što je ostalo drži se kao kap vode na dlanu. Samo dokle, vrijeme užurbano curi. Doktore Majiću, kako vidite hrvatsko zdravstvo u jednoj rečenici? U budućnosti kako vidite? Pa ovako, hrvatsko zdravstvo, ja se nadam i ja svaki dan radim sa ciljem da bude bolje. Tako isto svi moji kolege pokušavamo, trudimo se, borimo se. I ja bih samo htio dati poruku svim kandidatima. Protukandidatima.
tako protiv kandidatima. Ja bih htio dati poruku, a to je ukoliko bilo ko od nas pobjedi, budite sigurni, mislim, ja ću biti snažna potpora tome koji pobjedi, a nadam se da ćemo svi biti međusobno potpora neovisno o tome koji pobjedi. Neće biti ovakvih odnosa. Hrvatsko zdravstvo je kronični bolesnik koji iz dana u dana je u sve težem stanju. Hrvatskom zdravstvu treba intenzivna skrb, a Hrvatskoj liječničkoj komori trebaju ljudi koji su se dokazali svojim radom i koji su spremni stati u obranu digniteta liječničke struke i zdravstvenog sustava u cjelini. Hrvatski liječnici zaslužuju bolje uvjete rada, bolje organiziran sustav, bolji status u društvu, jednostavno zaslužuju bolje i to ćemo učiniti zajedno sa našim timom. To su predizborne poruke za kraj. Hvala vam puno što ste došli u večerašnje Otvoreno, što smo predstavili vas, kandidate za vođe Hrvatske liječničke komore. Pratit ćemo vas i na izborima i onda poslije da vidimo kako ćete dalje raditi. Ili stari ili novi. Novo vodstvo. Hvala vam, poštovani gledatelji, što ste bili večeras uz Otvoreno. Gledajte